Zdravo i dobrodošla na moj kanal. Danas ćemo odraditi vježbe za unutarnji dio bedara, odnosno kako ih stanjiti i oblikovati. Imati ćemo 10 vježbi. Sve vježbe ćemo raditi težinom vlastitog tijela, dakle nije ti potrebna nikakva oprema, samo jedna prostirka ili malo mjesta u stanu i možemo krenuti. Prije nego nastavimo, moje ime je Kristina Mikolčić, ja sam fitness trenerica i medicinska sestra i dobrodošla na moj kanal. Nemoj se zaboraviti subscribe-ati kako bi bila u toku sa narednim videima i kako bi vježbali skupa. Krenuti ćemo sa prvom vježbom za danas. Prvo ću ti pokazati vježbu i objasniti i onda ćemo krenuti zajedno. Raditi ćemo 10 ponavljanja svaku vježbu i imati ćemo samo jedan krug iz razloga što imamo 10 vježbi i biti će vrlo intenzivno i zaista ćemo targetirati ovaj unutarnji dio bedara. Prva vježba za danas će biti fly squat. Dakle, zauzeti ćeš poziciju malo šireg raskoračnog stava. Prsti će ti gledati prema van, koljena također. Dakle, stopala su ti malo šira od ramena. Postaviti ćeš svoje dlanove ispred tijela, dakle možeš ovako, možeš i na struk. I zatim ćemo ići dolje u čučanj, guramo svoja koljena prema van, leđa su nam ravna. Ići ćemo gore i nakon toga ćemo odići pete od poda, spustiti ćemo dolje i ponovno idemo. Pli čučanj, idemo gore, podignemo pete od poda i ponovno idemo dalje. Jedna samo napomena, kada ideš dolje, imaj na umu da leđa kralježnice trebaju ići po jednoj ravnini ravno dolje. Dakle, ne radimo sada čučanj, ne guramo naše kukove prema natrag, ne radimo taj hip hinge pokret, već samo kukovi prema dolje. Krenimo, dakle ruke ispred tijela ili na struk, 10 ponavljanja i idemo. Udah, izdah, gore. Udah, izdah, gore. I idemo duboko, što dolje, što više dolje. Idemo 4, na prste. 5, guraj koljena prema van. 6 i 7 i 8. Idemo još 2, ostani sa mnom. 9 i 10. Druga vježba za danas, otići ćemo u plije čučanj i podizat ćemo pete od poda. Naizmjenično prvo jednu, drugu, spustimo jednu, drugu i onda oba dvije pete istovremeno podignemo u zrak i spustimo. Dakle, imamo lijeva peta, desna peta, spustimo pete i oba dvije u zrak. Ako će ti se noge tresti, to je sasvim normalno, nije lagano, ali stisnite trbušne mišiće, gore kroz vježbu i idemo skupo odraditi 10 ponavljanja. Hajdemo, priprema, plije, duboki čučanj, guza podvučena, leđa ravna i idemo 10 puta. I peta, peta, dolje, dolje. I zajedno oba dvije pete u zrak. Idemo. I trudi se. 3 i 4. Diši. 5 6 i 7. Idemo još zadnja 2 i 9 i 10. I odmori, malo otresi nogama, prevšeći, opusti se i idemo na sljedeću vježbu. Sljedeća vježba će također biti iz plije čučnja. Vratimo se gore u početnu poziciju i zamahnemo nogom ispred tijela i vratimo nogu u stranu. Plije, duboko, vratiš se u početnu, zamahnem i dolje, zamahnem i dolje. Imati ćemo 10 ponavljanja na svaku stranu. Ako se ovako spuštaš kao ja, sasvim normalno. I idemo 10 puta svaka strana. I 1, 2 i 3. Udah, izdah gore. Udah, izdah gore. I 6, 7 i 8 i 9. Guraj. Zadnji. I otresi, opusti noge i odmah ćemo krenuti na sljedeću stranu. I priprema. Idemo zajedno.
I idemo. Leđa ravna, duboko učučan, zamah nogom ispred tijela. 2, 3, udah, iza gore. 4, 5 i 6 i 7 i 8. Idemo još 2. Ostani sa mnom do kraja. Trudi se. I hop. I zadnji. I otresi noge. Popi malo vode. I odmori se. I sada prelazimo na zadnju vježbu u stojećoj poziciji. To će biti također plije pozicija. Još malo širi stav. I vidi ovo. Prebacit ćeš težinu na jednu stranu. Idemo dolje cirkulirajućom putanjom, kružnom, na drugu stranu. I vratimo se opet na drugu stranu. Odraditi ćemo ovu vježbu 10 ponavljanja na lijevu stranu i desnu. Idemo. I 1. Kontroliraj, ne žuri. I 2, stisni trbušne mišiće. I 3. I 4. I 5, guraj taj kuk na stranu što više. I 6, koljeno ide na van, radne noge. 7. I 8. Zadnja 2 na jednu stranu i onda mijenjamo. 9 i 10. Otresi i idemo na drugu nogu odraditi. Širi raskoračni stav, koljena na van i idemo na drugu stranu. I 1 i 2. Diši. 3, 4, 5, 6 i 7. Guza podvučena. 8 i zadnja 2, izdrži. I onda prelazimo na pod. I 10. U redu, odmori se. Uzmi vode ako si žedna i prelazimo na pod. Leći ćeš si ovako na bok. Možeš se podbočiti. Gornja noga će biti ispred donje. Donja noga je ispružena. Prsti gledaju prema ravno, znači fleksija stopala, nisu ispruženi, već su ovdje. I podižemo stopalo koje je na podu gore u zrak. Dakle, gore i spustimo. 10 ponavljanja, onda ćemo ponoviti isto na drugu stranu. Podboči se sa rukom kako bi imala više stabilnosti i idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Promijeni stranu, idemo odmah na drugu nogu. Dakle, vanjska noga preko, peta dolje na podu i radna noga, prsti ispruženi. Idemo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i odmori i krećemo na sljedeću vježbu. Sada ćeš se okrenuti na leđa i leći ćeš na pod i isprudit ćeš jednu nogu gore i zatim ćemo odmicati radnu nogu u stranu, kontroliramo i kontrolirano vraćamo u centar. Odmaknemo nogu u stranu, kontrolirano u centar. Leđa su nam na podu, trbuh nam je aktivan, znači stisni trbušne mišiće, noga ispružena i idemo 10 puta. I 1, polako. I noga ide u stranu što više možeš. 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Idemo zadnja 2, 9, 10. Nemoj se još odmarati, sada nogu ostavi na stranu, idemo još odraditi malih sitnih 10 pulsacija, znači samo lagani titraj. Idemo i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U redu, sada ćemo zamijeniti nogu, ja ću se okrenuti kako ne bi udarala sa nogom u zid i mijenjam nogu. Ispružena noga, idemo u stranu. I 1, kontroliraj pokret. 2, aktiviraj trbušne mišiće.
3, nemoj zaboraviti disati, trudi se, 4, 5, noga maksimalno u stranu, 6, 7, 8, 9, 10, idemo 10 malih sitnih pulsacija i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično. Prelazimo na sljedeću vježbu. Obje noge podići u zrak i obje noge razmičemo u stranu i vraćamo u centar. Strana, centar. Aktiviraj trbušne mišiće. Idemo 10 ponavljanja i otvaramo noge u stranu i vratimo. 2, kontroliraj, ne žuri, 3 i 4 i 5, 6 i 7 i 8 i 9 i 10. Ostavi noge u toj poziciji, idemo još jednom 10 pulsacija i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i odlično. Vrati noge u početnu poziciju i malo odmori dok ti ja pokazujem sljedeću vježbu. Sljedeće ćemo ponovno raditi vježbu samo na jednoj nozi. Ispružiti ćeš nogu i raditi ćemo cirkulacije, odnosno kružanje sa nogom prema van. Idemo odraditi 10 puta unutra i van na svaku nogu. I krećemo prvo prema van, 10 cirkulacija i 10, 9, kontroliraj, noga u stranu, puni krug, 3 i 4 i 5, ostani do kraja, 6, 7 i 8 i 9 i 10 i odmah vraćamo u drugu, unutra 10 cirkulacija, 2 i 3 i trudi se, 4, idemo, 5 i 6 i 7, unutarnja bedra gore, 8, idemo još malo, 9 i 10. U redu, odmori i promijeniti ćemo nogu. Ja ću se okrenuti ponovno, hopa, na brzinu, idemo priprema, prvo 10 vanjskih rotacija i 1, puni krug, 2 i 3 i 4, 5, idemo, drži, 6, 7, 8 i 9 i 10. Idemo prema unutra i 10, puni krug, noga ravna, 2, 3 i 4, ostani sa mnom, i 5 i 6, diši, stisni, 7 i 8 i 9 i 10. U redu i prelazimo na zadnju vježbu za danas. Prvo pogledaj. Dakle, odići ćemo, ovo će biti startna pozicija, znači i noge i stopala su ti na podu. Odignemo gore, dotaknemo sa rukom i spružimo. Dotaknemo i spružimo. Znači peta, prsti. Prsti na rukama, na petu i spružimo. Idemo 10 ponavljanja, svaka strana i noga ti je odignuta od poda, ne spuštamo. I 1 i 2, koljeno guraš na van ovdje, 3 i zaista ćeš osjetiti kako prepona radi, 4 i 5 i 6, idemo, 7 i 8 i 9 i 10 i mijenjamo stranu odmah. I 1, 2, 3, 4, drži, 5, još malo, 6, 7 i 8 i 9 i 10. I to bi bilo to, ostani na podu i malo odmori.
I kad si spremna, polako prvo odi sjedni i nemoj se naglo ustajati kako ti se ne bi zavrtilo, pošto smo ipak odrađivali vježbe na podu. Draga moja, to bi bilo to za danas. Sigurna sam da sigurno tvoja unutarnja vedra gore. Javi mi u komentarima. Hvala ti što si vježbala sa mnom. Nemoj se zaboraviti subscribe-ati na kanal i vidimo se u sljedećem videu. Bok!